A ja sada u studiju pozdravljam predsjednika SDP-a Davora Bernardića. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Puno je ovih aktualnih pitanja koja ćemo proći nešto kasnije. Otvorimo ipak ovaj razgovor sa temama vezanima za europske izbore. Stižu nam ovdje za 5 dana u nedjelju. HDZ, odmah me zanima, HDZ je prije izbora doveo Angelu Merkel i Webera, njihovog špicen kandidata, ogroman skup, 1000 ljudi u Ciboni. SDP se sa svojim špicen kandidatom praktički prošetao po Rijeci. Je li to moglo biti malo bolje iskorišteno? Pa naša konvencija je bila 12.5., a špicen kandidat, sukladno njegovom vremenu, je došao 19.5. Ono što je važno je da je došao upravo u Rijeku. Grad kakva bi trebala biti Europska unija, i to je nešto što je i rekao. Dakle, ujedinjena u različitosti, otvorena, tolerantna, koja je Europska prijestolnica kulture 2020. To su mogli biti brojni drugi gradovi u Hrvatskoj. To je Rijeka. Dakle, Rijeka koja je progresivna, napredna, i kad bi svi gradovi u Hrvatskoj bili kao Rijeka, vjerojatno bi Hrvatska bila puno razvijena. Ono što je iznimno važno je da je Frans Timmermans zapravo najizgledniji kandidat za predsjednika Europske komisije. Zato jer jednostavno ima najveći koalicijski potencijal. Može razgovarati i sa zelenima i sa Aldeom i sigurno je izgledniji od Manfreda Webera, i to je nešto što mislim da će biti jedan veliki doprinos i SDP-u i našoj borbi prvenstveno za porast plaća i mirovina u Hrvatskoj. Tu podršku je, dakle, Frans Timmermans i dao SDP-u. Dakle, njegova je izjava da će se boriti za povećanje plaća, i to je dio njegovog kao i SDP-ovog plana. Dakle, mi jednostavno u Europskoj uniji želimo inzistirati na povećanju plaća, jer bez povećanja plaća nema boljeg života građana u Europskoj uniji, nema jedinstvenije Europske unije. Jednostavno, građani u Hrvatskoj moraju osjetiti benefite Europske unije. A što se tiče same gospođe Merkel, gospođa Merkel je svjedočila i prisustvovala jednom skupu HDZ-a koji je zapravo se pretvorio u nacionalistički dernek, i oni su nju na neki način prevarili. Ona je došla s porukama da se treba boriti protiv ekstremnog nacionalizma u Europi, a s druge strane tamo se na tom skupu slavio Blajburg, pjevale su se Thompsonove pjesme, tamo su sjedili ministri koji su izbacili Anu Frank iz lektire, dakle svjedočanstva o holokaustu, i sasvim sigurno da je Merkelica znala da će se to događati u Ciboni, pitanje je da li bi došla i pitanje je kakve bi poruke poslala. Ono što je apsurdno, dakle, HDZ-ovci ne samo da uspijevaju godinama varati hrvatski narod, odnosno naše građane, nego su oni sad uspjeli i prevariti Angelu Merkel. Jeste li trebali agresivnije zagovarati neke europske politike koje bi išle kontra upravo ovim, nazovimo ih, suverenističkim, koje su se prilično nametnule u ovoj kampanji? Pa socijaldemokrati prije svega se zalažu upravo za otvorenu, tolerantnu, optimističnu Europu. I tu po meni konzervativci, pogotovo lažni konzervativci, ne nalaze nikakav odgovor. Jesu li vas preglasali u ovoj kampanji? Ne. Zašto? Pa mi inzistiramo na onom što je važno za građane. Dakle, to je povećanje plaća, to je povećanje mirovina, to je podizanje kvalitete zdravstvene zaštite. Jer dok drugi pričaju, SDP jedini ima rezultate. Kao što je naš Tonino Picula znao izboriti da hrvatski otoci uđu na kartu Europske unije kad je u pitanju pomoć otocima, kao što se zalaže da u 21. stoljeću besplatan internet bude u svim gradovima, kao što smo znali izboriti cijenu roaminga koja je ista sada i u Hrvatskoj i u Austriji i u drugim europskim zemljama, kao što je naša Biljana Borzan znala izboriti jednaku kvalitetu proizvoda u Hrvatskoj kao i u ostalim zemljama Europske unije, tako ćemo, budite sigurni, znati nastaviti našu borbu za povećanje životnog standarda. SDP ima vrlo jasan plan za povećanje plaća u Hrvatskoj. Ne želimo da nitko radi za plaću koja je manja od 4000 kuna neto, i da, poreznim izmjenama, dizanjem neoporezivog dijela dohotka s 3800 na 5000 kuna, moguće je već sljedeći mjesec osigurati da plaće u Hrvatskoj narastu svima do 500 kuna. To je tek prvi korak. Nažalost, taj prijedlog su vladajući odbili. Dakle, ono što mi želimo postići u Europskoj uniji, kad već imamo europske cijene, moramo ići prema europskim plaćama, prema europskom standardu, prema jednakoj i kvalitetnoj zdravstvenoj zaštiti. Pa nije normalno da ljudi, naši umirovljenici, koji pola miliona ih živi na rubu siromaštva, koji se sve lošije hrane, čekaju mjesecima
pa i godinama na zdravstvene preglede. Moramo jednostavno otvoriti bolnice popodne i omogućiti tim ljudima da dođu što prije na red. Razgovor smo otvorili sa europskim izborima. Okrenimo se pitanju financiranja. Zanimljivo je, SDP potrošio prema ovim trenutno izvješćima više od HDZ-a. Čini se da su one izmjene zakona na kraju i dobro došle. Pa to je trenutno izvješće. Dakle, potrošili smo novce koje smo potrošili, ali budite sigurni, sve kod SDP-a. Do zadnje lipe, do zadnje kune je prikazano i bit će prikazano transparentno. Da li je to slučaj za druge stranke, ja to ne znam. Pričekajmo završna izvješća. Ono što je interesantno iz postojećih izvještaja pročitati, kako je, na primjer, moguće da je od 100% popusta u oglašavanju u medijima HDZ dobio 2/3, 66% svih popusta. Kako je moguće da su dobili 75% popusta u 24 sata u Večernjem listu? Kako je to moguće? Kako je to moguće? Koji su to interesi? Da li to znači da su oni u tom dijelu privilegirani od nekih drugih stranaka, od ostalih stranaka? O tome se radi. Biće interesantno vidjeti koliko će prikazati trošak svoga eventa u Ciboni. Dakle, pričekajmo završna izvješća. Što se SDP-a tiče, kao i uvijek, sve pošteno, sve transparentno, do zadnje lipe. Brine li vas što su vaše donacije, pa u usporedbi s nekim drugim strankama, zaista sitne, 50 kuna, 100 kuna, one najizdašnije su 1000 kuna, recimo? Ne, SDP se uvijek financirao zahvaljujući novcima koje je dobivao iz temeljem zakona ove zemlje. I s druge strane, mi nikad nismo bili stranka koja je imala velike donacije. Jednostavno je to tako. Financirali smo se iz naših članarina, iz doprinosa naših članica i članova simpatizera i jednostavno na toj vjeri ljudi gradimo cijelu socijaldemokratsku platformu. Moguće je pronaći informaciju kako je vaš najveći donator, Zdravko Lojna, on je u glavnom odboru stranke, 5000 kuna je dao, svojevremeno financirao i kampanju HDZ-ovog gradonačelnika Ivanić grada. Je li vam to problematično na bilo koji način? Gledajte, ja ne znam detalje, ali mislim da nije riječ, meni se čini, o istoj osobi. Ali zaista ne znam detalje i sva izvješća su na DIP-u i za sve detalje morate pitati poslovnog direktora, jer predsjednik stranke ne bavite se tim detaljima. Zaista. Krenimo na ove neke druge aktualne teme. Naslovnice su se prije nekoliko tjedana bavile informacijom kako je SDP ponudio Zoranu Milanoviću da bude kandidat SDP-a na predsjedničkim izborima, ali isključivo dakle kao SDP-ov kandidat, član stranke. Je li to točno? Jedino je logično da SDP ima svog kandidata. I imat će svog kandidata. Dakle, SDP će imati svog kandidata, o njemu ćemo razgovarati nakon europskih izbora. Potpuno smo fokusirani na europske izbore, na ono što moramo napraviti u Hrvatskoj, a to je povećati plaće, mirovine i omogućiti kvalitetniju zdravstvenu zaštitu, a nakon europskih izbora odredit ćemo i predsjedničkog kandidata. U međuvremenu, od kad smo zadnji put razgovarali, nije se promijenio vaš stav hoće li to biti Zoran Milanović. Jer u međuvremenu ste se i vi ispričali za određene njegove politike, pa ispada nelogično da onda upravo on bude kandidat SDP-a. Pa ne isključuje mogućnost da to bude bilo koji iz SDP-a koji ima šanse sada osigurati promjene na Pantovčaku i vratiti funkciji predsjednika Republike jednu odgovornost i dostojanstvo. Milanović, Josipović, Picula, to su sve kvalitetni kandidati. Dakle, SDP ima dovoljno široku klupu, puno jakih imena koji mogu konkurirati za funkciju predsjednika Republike i ne samo to, nego tu funkciju dostojanstveno obavljati u interesu građana Republike Hrvatske. No to je sve nešto o čemu sam nebrojeno puta govorio, tako da evo, nakon europskih izbora budite sigurni da ćete biti informirani sa odlukama SDP-a. Još samo jedno pitanje vezano za te nadolazeće predsjedničke izbore. Hoće li svi ti kandidati koji god da budu morati proći unutar stranačke izbore? Ako odnosno bude više kandidata, potencijalnih kandidata, ne isključujem ni tu mogućnost. Krenimo na neke druge aktualne teme. Slušali smo zajedno sad Darka Horvata. Za Uljanik je kasno, očito otišao je u stečaj. Je li kasno za 3. maj? 3. maj se mora spasiti, a Uljanik se može spasiti. Kako? I upravo odabirom strateškog partnera i inzistiranjem na planu restrukturiranja koji je odavno trebao biti odobren od strane Europske komisije. Pa vidite zašto su važni sad na ovom primjeru europski izbori. HDZ, njihovi prijatelji, Pučani, Plenković, Weber, oni imaju sve poluge vlasti u EU. Znači, oni su u Europskoj komisiji na vlasti. Oni su u Europskom parlamentu u većini. U Hrvatskoj su u većini. Gdje je plan restrukturiranja? Gdje su novci Europske komisije? Zašto nisu spašena radna mjesta? Zašto su radnici završili na ulici? Ali plan restrukturiranja, to je bio posao uprave koja je... A gledajte, posao uprave, ali posao vlade je da prati brodograđevnu industriju koja je strateška.
i gdje ima 25% udjela, ako su mogli intervenirati oko Agrokora, gdje nisu imali niti jednu dionicu, zašto nisu reagirali oko brodogradnje? Kada kažete gdje država da prati, da li to znači da ih treba pratiti jamstvima? Jer to se pokazalo kao prilično loša politika. Država je davala jamstva, ali niti jedna vlada, kako SDP-ova, tako ni HDZ-ova, nije kontrolirala što se s time radi. Nije točno. Dok je bila SDP-ova vlada, jamstva su se kontrolirala, vladao je red, odgovornost, isporučilo se 80 brodova u samo zadnje tri godine. Na mnogima kad se je došla HDZ-ova vlada, svega 8 brodova. Rasulo, anarhija. Pa zar nikom to tad nije bilo čudno? Pozivam ih da objave izvješća koja je dostavljala agencija Jadran brod građenje za praćenje brodograđevne industrije Plenkoviću i ministrima gospodarstva iz HDZ-ove vlade na stol. Zašto skrivaju istinu? Zašto skrivaju da su ih upozoravali na stanje u Uljaniku? Zašto 2,5 godine ništa nisu poduzeli? Zašto su žrtvovali sudbine radnika i njihovih obitelji? Zašto uništavaju tu hrvatsku industriju? Da, i došlo je vrijeme da se sazna tko je pokrao Uljanik. Predložili ste da se osnuje i povjerenstvo, saborsko istražno povjerenstvo za Uljanik, kao što je bilo za Agrokor. Međutim, ne strahujete li da bi onda politička odgovornost, možda i kaznena, mogla pokucati na vrata bivših SDP-ovih ministara, bilo Račanovih, bilo Milanovića? SDP nema straha. Mi smo poštena stranka, kod nas je sve transparentno. A što se tiče samog ministarstva gospodarstva, o tom je možda najbolje odgovorio bivši ministar gospodarstva iz bivše vlade, a riječ je o HNS-ovcu Ivanu Vrdoljaku. Dakle, ponovit ću. U zadnje tri godine SDP-ove vlade proizvedeno je 80 brodova, jamstva su pokrivena brodovima, u zadnje tri godine HDZ-ove vlade proizvedeno je svega 8 brodova, jamstva nisu pokrivena brodovima i proizvode se samo afere. Rezultat je radnici na ulici. I zato građani zaslužuju istinu o tome tko je opljačko Uljanik. I na tome ćemo inzistirati. Jer očito da DORH po tom pitanju ne radi nikakav posao. Dakle, mi imamo situaciju u kojoj svaki dan svjedočimo korupcijskim aferama, svaki dan svjedočimo bogaćenju ministara, njihovih obitelji, skupim Mercedesima, satovima, vilama, odjednom tajanstvenim kvadratima vila koje se pojavljuju, a s druge strane DORH se ponaša kao fikus. Nema ga nigdje. Jednostavno, na taj način država ne može funkcionirati. I zato će SDP inzistirati na istražnom povjerenstvu za Uljanik. Hoćete li se tu po tom pitanju družiti s Mostom? Jučer sam razgovarao s Božom Petrovom, kaže također da se čekalo DORH, ali da sada više nema smisla to čekanje. Dakle, je li to neka inicijativa koja će obuhvatiti i širu oporbu? Pa mislim da nema razumne osobe u hrvatskoj politici, u javnosti, tko se ne slaže s time da to taj slučaj treba istražiti kad ga već DORH ne istražuje. Mislim da je to svima jasno. Prema tome, kad smo mi predložili istražno povjerenstvo za Agrokor, koje je HDZ ugasio da sakrije kriminal, korupciju, izvlačenje novca i afere u koje je upetljan i sam predsjednik vlade Plenković, kad je ugasio taj rad povjerenstva, tada su za povjerenstvo za Agrokor bile sve stranke opozicije. Dakle, jednostavno oko toga postoji zdravo razumski konsenzus. Dakle, građani trebaju znati gdje je njihov novac. Biće zanimljivo to gledati u Saboru ako se uspije pokrenuti, a biće zanimljivo gledati još nešto. Milan Bandić danas je najavio da bi u redove njegove stranke u parlamentu uskoro trebao doći još jedan zastupnik. S obzirom na povijest prelazaka iz SDP-a k Bandiću, strahujete li da bi to mogao biti netko baš? Mi u SDP-u ne strahujemo od ničeg. Dakle, što se tiče Bandića, Bandić je sinonim za političku korupciju. Dakle, u njegove redove prelaze oni koje kasnije podržavaju Plenkovićevu vladu i možda je najbolji odgovor na to rekao njihov zajednički predsjednik kluba. Dakle, Bandić je predsjednik kluba Janković koji je rekao uvjet za ulazak u klub Milana Bandića je podrška Andreju Plenkoviću. To najbolje govori o slici Hrvatskog sabora i politici koja se vodi u Hrvatskoj. Dakle, sabor je postao leglo političke korupcije i zato bi bilo najpoštenije prema građanima koji su prevareni, izdani zbog mnogobrojnih prelazaka, jednostavno nisu za to glasali, da se ide na prijevremene parlamentarne izbore i naš zahtjev, upravo SDP-ov, je u proceduri o raspuštanju sabora i raspisivanju prijevremenih parlamentarnih izbora. Jer građani ne zaslužuju jednostavno ovu političku korupciju koja je sada na sceni. Jučer isto jedan zanimljiv događaj, hvale vrijedan može se reći u borbi protiv korupcije, gradonačelnik Bjelovara otvorio je gradski proračun javnosti. Hoćete li vi kao predsjednik stranke izvršiti kakav takav pritisak na one gradonačelnike ili župane koji dolaze iz SDP-a da naprave istu stvar? Mi sada u SDP-u razgovaramo o otvaranju javnosti državnog proračuna.
Dakle, to je sljedeći korak koji moramo napraviti. Mi želimo da zemlja funkcionira potpuno transparentno i da se zna zadnja lipa poreznih obveznika koja se troši i za koje potrebe se troši. Ili logičnije početi od tamo gdje imate veću moć. Recimo, predložiti Vojku Obersnelu da napravi istu stvar u Rijeci. Pa neki naši gradonačelnici već su započeli sa projektom transparentnijeg prikazivanja proračuna, proračunskih stavki, i to je nešto što definitivno SDP razlikuje od drugih stranaka. Dakle, mi smo, kad je upravljanje u pitanju, potpuno transparentni. Dakle, kada SDP dođe na vlast, otvaraju se nova radna mjesta, transparentno se troši novac, rastu plaće, rastu mirovine, ono što je najvažnije, raste optimizam, a kad preuzme vlast HDZ, svjedočimo samo proizvodnji afera. Što mislite, kako će se okončati priča oko Pavićeve mirovinske reforme? Referendum je, kako stvari stoje, odnosno prikupljanje potpisa za referendum je uspjelo. Očekujete li da će to pitanje završiti na Ustavnom sudu ili bi vlada mogla odustati od same reforme? Vlada mora raspisati referendum. Jednostavno mora. Sa 600.000 potpisa ne može ignorirati volju građana. Može odustati. Dakle, zašto je taj referendum važan? Pa zato jer, na primjer, radnike Uljanika koji su jučer dobili otkaz, Pavić još dodatno kažnjava s time da će im uzeti 20% od mirovine. Pa nisu ti ljudi krivi što su ostali bez posla. I sad ih on kažnjava, uzima im taj novac, njihov krvavo zarađeni novac, i s tim novcem plaća svoju skupu informativnu kampanju i propagira se kao da radi nešto. A zapravo uzima novac iz džepova radnika i radnica u Hrvatskoj. I zato je referendum nužan. Promatramo što se događa i u resoru zdravstva. Ovdje je prije vas bio bivši ministar Varga. Postavljeno mu je pitanje kako to da surađuje, odnosno savjetuje vladu druge zemlje, vladu Latvije. Čak i ministar Kujundžić koristi neke njegove savjete, a nije dovoljno dobar za vas. Je li Varga politički nepoželjan, pa zbog toga nije dovoljno dobar, ili... Pa mislim da ste u svom pitanju, kada ste spomenuli da ministar Kujundžić koristi usluge Varge, odgovorili na pitanje. Dakle, on je prvi dan podržao HDZ čim je otišao iz SDP-a, i tu je poveznica jasna. Dakle, isključiv interes, osobni interes umjesto interesa građana, i prema tome još jednom govorim. Svim HDZ-ovcima kojima nije mjesto u SDP-u, neka izađu van. Dotaknimo se još jednog resora ministra Kuščevića, koji je izjavio kako se Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa bavi trivijalnostima. Slažete li se s time? Povjerenstvo za sukob interesa treba biti potpuno neovisno o političkom utjecaju. Je li ono to sada, po vama? Pa, koliko vidim, postoji velika intencija vlade da ovlada Povjerenstvom za sukob interesa. Zašto? Zato jer nikad nije bilo više ministara u sukobu interesa. Nikad nije bilo više korupcijskih afera u Hrvatskoj. Nikada više nije bilo ministara sa aferama u Hrvatskoj. Dakle, mi svaki dan svjedočimo nekoj novoj aferi. Od nepoznatih zemljišta, darovanja, sumnjivih poduzetnika koji financiraju skupe automobile ministara. To je strašno. Dakle, jednostavno to povjerenstvo mora nastaviti neovisno sa radom, i vjerojatno to smeta gospodina Kuščevića, jer ne želi da se istina o njihovom radu objavi javno. I zato ne treba se petljati u rad povjerenstva i treba ga osloboditi bilo kakvog političkog utjecaja. Kada prođu europski izbori, prođu pa čak i ti predsjednički, o kojima očito se moramo još koji put naći da bi saznali nešto više, doći će oni parlamentarni, tada će u fokus doći i koalicijski potencijali pojedinih stranaka, pa tako i SDP-a. A tko su vam prijatelji? SDP ima najveći koalicijski potencijal. Možemo razgovarati sa svim strankama kojima je u interesu normalna, otvorena, tolerantna, progresivna Hrvatska. Kao što znate, mi smo imali dobru suradnju sa HSS-om. Kroz parlament smo imali dobru suradnju sa nekim drugim strankama, primjerice sa Glasom. SDP je privukao u svoje redove stranku Naprijed Hrvatska Ive Josipovića. U naše redove nam se vratila Mirela Holy, i nakon ovih europarlamentarnih izbora SDP počinje okupljanje u Savez za promjene koje su nužne u Hrvatskoj. Jednostavno, zato pozivam građane da 26. svibnja izađu na izbore, da kažu ne siromaštvu, da kažu ne iseljavanju, da kažu ne korupciji, da kažu ne mnogobrojnim aferama, i da glasaju za jednu normalnu, uljuđenu, tolerantnu, otvorenu, optimističnu i, što je najvažnije, ravnopravnu Hrvatsku u EU. Ovo je praktički svojevrsna najava jedne šire koalicije koja bi onda trebala izaći, šire koalicije ljevice, centra, koja bi trebala izaći zajedno na parlamentarne izbore.
Pa mislim da ćemo razgovarati sa svim demokratskim snagama kojima je u interesu da što prije maknemo ovu koruptivnu vladu sa vlasti i da Hrvatskoj osiguramo tako nužne promjene. Mi smo dva put vraćali optimizam i nadu Hrvatskoj. Niko nije vjerovao da ćemo 2000. pokrenuti demokratske procese, da ćemo otvoriti vrata Hrvatske, Evropskoj uniji i NATO-u, da ćemo sagraditi najmodernije autoceste, da ćemo podići plaće i mirovine za 50%, da ćemo ostvariti rekordan gospodarski rast u Europi, da ćemo ojačati civilno društvo, izgraditi neovisne institucije i u konačnici da će rezultat toga biti da smo 1. srpnja 2013. ušli u Evropsku uniju. Da, to je napravio SDP. I uvijek kada smo mi vratimo taj optimizam i nadu Hrvatskoj. I taj optimizam nam je potreban i danas. I zato to želimo vratiti. U svakom slučaju nećete inzistirati na tome da iskušate snagu kao, samo kao SDP, kao što to radite sad na europskim izborima. To neće biti u fokusu. Ne mogu vam govoriti o potencijalnim savezima i koalicijama, ali ono na čemu definitivno radimo je da razgovaramo sa svim strankama kojima je u interesu bolji život građana naše zemlje i ovo što do sad jednostavno ljudi više ne mogu gledati. Kriminal, korupcija, afere, nepotizam. To moramo maknuti. Pitanje za kraj, da zaključimo sa europskim izborima s kojima smo i počeli. Kako komentirate činjenicu da Andrej Plenković kao predsjednik vlade obilazi teren i koristi priliku i za kampanju? Pa vjerojatno tako što možda na njegovoj listi nema nikog drugog ko bi to dovoljno snažno radio. To je jedini moj komentar na to. Gospodine Bernardiću, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala i vama.